Bok ljudi, pozdrav svima. Evo, pričao sam nedavno u videima o začaranim krugovima i kako to nam se u određenim područjima života ponavljaju iste stvari, dok ne pronađemo u počesti uzrok zašto je to jedan od jako dobrih načina i efikasnih su tretmani teta i cjeljivanja, jako ima i drugih načina. Dok ne pronađemo uzrok zašto se nešto vrti, imamo stalno iste odnose na poslu ili u ljubavnim odnosima stalno iste stvari se ponavljaju ili sa novcem, sa odnosima sa roditeljima, odnos sam prema sebi, ovisnosti, navike, strahovi. Stalno isto kao svako malo vremena nam se nešto isto ponovi. Dok ne nađemo energiju koja napaja taj začarani krug i dok je ne prekinemo, onda se to više neće događati. I baš evo, danas dobijem poruku od zadovoljene klijentice, odradili smo jedan tretman samo. Samo jedan tretman na temu partnerskih odnosa. Sad neću ići baš u detalje, ali danas mi je poslala poruku da je napokon izašla iz začaranog kruga u kojem se vrti godinama i odmah nakon tretmana je prekinula odnos s partnerom. Jer je vidjela, raščistila se magla, vidjela je to nije to. Zašto bi netko pristao na nešto manje od onoga što zapravo želi? Tako da ako ste u nekim odnosima partnerskim gdje niste sretni i zadovoljni, dođite na tretman. Postoji šansa da ćete prekinuti taj odnos, ali ne mora biti. Može biti da zbog vaše vibracije koja je drugačija, da se partner promijeni i da dobijete ono što želite. Zašto bi bili ljubavnim odnosima gdje nemamo sve ono što želimo imati? Zašto bi bili nezadovoljni? Puno ljudi, ja gledam, družim se s ljudima, dolazim je na tretmane, puno ljudi je u partnerskom odnosu, u ljubavnom odnosu što nisu zadovoljni. To je bitno. Ljubavni odnos, partnerski odnos je nešto što zauzima dobar dio našeg života, ispunjava, znači to je bitno, to je kao zrak. To ne možeš baš ignorirati. Zrak koji dišemo, vodu koju pijemo, to je nešto što je bitno u našim životima. I ako je to u banani, je jedna od tih stvari što su bitne u našim životima, onda nam to može utjecati jako loše na sva ostala područja života. Tako da isto, znači, ljudi privlače prema počesti. Ova osoba imala je neke uvjerenja, traume, strahove što smo pokupili, što pokupimo od roditelja, od predaka ili iz prošlih života, ili nas isprogramiraju u djetinjstvu. Onda tako živimo život. Onda privlačimo ljude, partnere, odnose, novac prema tome kako su nas drugi uvjerili da to tako mora biti. Osjećamo se krivo ako tražimo ono što uistinu želimo, a ne ono što kao, joj, ne mogu dobiti ono što zapravo želim pa ću pristati na bilo šta. Ne, to je glupost. Ta osoba mi je također rekla da više nema krivnju, da sad traži ono što uistinu želi tražiti u svojem životu. I da ide prema tome. Ljudi moji, to govorim već godinama u videima. Život je jedan ovaj unikatan i brzo prođe. I kratak je. Previše ljudi se zadovolje s nečim u životu što zapravo nije ono što oni uistinu žele. Ako želite izaći iz tih začaranih krugova, ne mora biti ljubavni odnos. Može biti nešto drugo u vašem životu. I vidite da tu niste sretni. Ako želite izaći iz toga, dođite na tretman teta iscjeljivanja. Može se raditi i na daljinu isto putem poziva, audio poziva, video poziva, WhatsApp, Viber, Skype, Messenger. I da se pronađe to u počest, znači uzroci u počesti. Zašto nam se događa ono što, zašto sam tu gdje sam? Kako da izađem iz ove pozicije, iz ovog stanja svijesti, iz ove vibracije i da pređem u ono gdje zapravo želim biti. Ljudi ne znaju svoju počest. Ne razumiju se o to. Ne znaju zašto su tu gdje su. Ne znaju kako da se pokrenu u životu. Ljudi poput mene koji radi teta tretmane ili neki drugi terapeuti mogu pomoći ljudima da saznaju zašto i da im se poprave taj problem u počesti. To je to. Jer se mi razumijemo u počest. Ja se razumijem u počest. Ja se, na primjer, ne razumijem u u automobile. To sam već rekao više u videima. I, na primjer, sad meni se nešto zezna na autu, neki novi zvuk ili nešto se pokvari ili nešto. Ja sad imam problema u vožnji ili sa svojim automobilom, a ne znam zašto. Nemam pojma zašto, ali se ja u to ne razumijem. Ja odem kod automehaničara, on digne haubu, tamo pogleda auto, prekontrolira ga. I on će odmah vidjeti zašto i koji dio trebam zamijeniti. Koji to začarani krug u svojoj počesti, to jest u svojem autu, trebam zamijeniti, popraviti, reparirati. I koliko će to doći i koliko vremena treba da i da moj auto super funkcionira opet. Tako je s nama terapeutima. Mi se razumijemo u počest.
razumijem zašto se nešto događa u životu nekog drugog i šta se treba promijeniti, otpustiti, iscijeliti iz prošlosti ili iz vaše energije. Možda su uvjerenja, možda su strahovi, možda su neki zavjeti, ugovori, obaveze iz prošlih života, možda su dogovori duša. Šta vaša duša uči iz toga da vam ne ide u životu, da nemate ono što želite. Znači, razumijem zašto, razumijem kako to promijeniti i iscijeliti. I onda ljudima krene u životu nakon tretmana. Ali krene im uistinu dok se oni sami pokrenu. Jer ja nemam odgovornost nad vašim životom. Ja vam mogu pomoći i pokazati vrata, ali vi morate sami se opet potruditi i napraviti neke promjene i akciju poduzeti u svojem životu. Ali opet kažem, možete puno lakše poduzeti tu akciju i napraviti te promjene nakon što se očisti iz podsvijesti kroz tretmane teta iscjeljivanja, uvjerenja, strahovi, emocije, blokade, nešto što smo pokupili iz prošlosti, ne možemo oprostiti nešto sebi, zamjeramo sebi, ljutimo se na sebe ili na druge ljude, nosimo krivicu, osjećaj manje vrijednosti, tko zna sad da ne nabrajam, svaki tretman je individualan, znači može se pronaći ono što nas blokira i koči, može se to iscijeliti i promijeniti. Zapamtite zašto smo došli ovdje, zašto živimo ovaj život, da bismo pristali na nešto što zapravo ne želimo i bili nesretni i nezadovoljni, ili da bismo živjeli puninu života na svakom planu u životu. Da živimo 100%, da živimo punim plućima, da budemo sretni i ispunjeni. Zašto sam ja došao ovdje, u ovo ljudsko tijelo i na ovu planetu Zemlju? To je nešto što se svatko od nas treba zapitati. Hvala svima na vremenu, vidimo se. Pozdrav!